Pjesma nosi naslov Srce kada plače. Kad će domovina moja sretna biti? Kad će se krv prestati liti? Koliko će još sinova u tuđinu krenuti, ljepotu i bogatstvo tuđinu prepustiti? Kažu, pusti, nije vrijedno borbe, čuvaj zdravlje, čuvaj sebe. Zar vas u grudima ne stegne, kad prašina se slegne? Zar vam srce ne plače kad vidite kako poslodavci radnike tlače? Kad vidite starca kako po kontejneru grebe, zar vas nimalo oko srca ne zebe? Očevi i majke kako gorčina steže, nikad im nije bilo teže. Ostadoše u ćošku u tami, s krunicom u ruci moleći sami. Zar su mladi, braneći dom svoj, pali da bi danas o pozdravima raspravljali? Pali su i svoj život darovali da se slobodno vijori crven, bijeli, plavi. Šuti, istinu ne govori, dobro znaš da istina mnoge boli. Koliko smo svjesni da ne možemo ostati po strani, kazati sad mi je dosta i otići sreću tražiti fani.